Put oslobođenja, put povjerenja. Dolazak ruskih IT stručnjaka u Bosnu i Hercegovinu i službeni boravak predsjednice Centralne izborne komisije Irene Hadžiabdić u Moskvi izazvao je burne reakcije. Tim povodom izjavu za TV1 dala je predsjednica CIK-a. Ovo je, kaže, njeno prvo i posljednje obraćanje na ovu temu. Umorno je, kaže, od lažnih navoda koje pišu razni portali. Kako navodi Irena Hadžiabdić, povod posjete Rusiji bio je na poziv predsjednice Centralne izborne komisije Ruske federacije s kojom CIK ima memorandum o saradnji. Taj memorandum podrazumijeva razmjenu iskustava između tijela koja provode izbore, kazala je Hadžiabdić. Na izbore u Rusiju su išle prije i moje kolege. Nedavno su dvojca kolega išli u Norvešku posmatrati izbore na poziv ambasade Norveške, koja je također snosila sve troškove. Tako da je cilj posjete bio otići tamo informativno, posmatrati izbore da bi se sagledali tehnički aspekti organizacije izbora. Navode pojedinih portala Hadžiabdić ocjenjuje kao apsolutnu neistinu, te ih je odbila komentirati. Ipak potvrdila je jedno. Nikakvi IT stručnjaci iz Rusije ne dolaze u Bosnu i Hercegovinu, niti je ikada o tome bilo i jedne riječi, ni na bilo kojem sastanku ovdje ili u Ruskoj federaciji. Jedini IT stručnjaci o čijem angažmanu Centralna izborna komisija pregovara već nekoliko mjeseci kao pomoć našem IT odjelu su IT stručnjaci koji će osigurati OSC. I taj sporazum je u finalnoj fazi. S obzirom da je povod odlaska predsjednice CIK-a u Rusiju bio promatranje predsjedničkih izbora, koji su završili krađom i namještaljkom, što je već poznato javnosti, sada postoji strah da će takvo nešto zadesiti i našu državu ukoliko bi se Rusija umiješala u izborni proces BiH. Hadžiabdić tvrdi da je ipak svoje interesovanje na tim izborima posvetila drugim aspektima. Istina, oni imaju po dvije kamere na svakom biračkom mjestu. Kad imate kamere, neke dijelove manipulacija možete vidjeti, neke ne možete vidjeti. Ali ja sam puno više obraćala pažnju na neke druge aspekte, tipa glasačkih kabina za osobe sa invaliditetom koje su prilagođene tim osobama, zatim osiguranje ranog glasanja za gotovo milion birača koji su željeli promijeniti svoja biračka mjesta jer su na dan izbora na službenom putu. Uz dužno poštovanje, CIK koji ima 4 doktora izbornog prava treba da se bavi važnijim pitanjima, a ne praćenjem izbora u drugim državama, posebno ne u dalekoj Rusiji. Nada sve očuvati neovisnost ove institucije, za koju gotovo svi politički akteri u državi tvrde da je pod žestokim političkim pritiscima SNSD-a i HDZ-a BiH. Uostalom i jedno od posljednjih u medijima objavljenih predloženih rješenja CIK-a za izbor delegata u Domove naroda za posljedicu je imalo urušavanje kredibiliteta ove institucije. Nepovjerenje raste iz dana u dan. CIK svjesno ili nesvjesno prihvata činjenicu da bez obzira što se mnogi žale na legalnost izbornog procesa, naročito na rezultate izbora, neće ništa da čini da se taj stepen sumnje u konačne rezultate izbora smanjuje, a moram reći da takvih slučajeva je jako mnogo. U konačnici jedno od najvažnijih pitanja CIK godinama ne rješava. Od 1996. godine na isti se način broje glasački listići. To je prioritet i to nije jedini problem kojeg je u ovom slučaju svjesna naša sagovornica. Od CIK-a kao neovisne institucije očekuje se pravično rješenje problema izbora delegata u Domu naroda. Sa svim ambasadorima sa kojima sam se sastala u posljednje vrijeme, jer sam istakla da su vrata Centralne izborne komisije otvorena svim ambasadama u Bosni i Hercegovini u Sarajevu, razgovaramo o potpuno istim problemima, izazovima i aspektima izbornog procesa i svima govorimo da smo trenutno u jako velikom poslu i da je naš glavni posao priprema podzakonskih akata. I da nam priprema podzakonskih akata predstavlja veliki izazov, jer evo očekujemo možda i izmjene izbornog zakona u posljednji čas, pa ćemo onda morati sve to ponovo revidirati i prilagođavati novim usvojenim rješenjima ako se to desi. Delegacija CIK-a boravkom u Rusiji zabrinula je, saznajemo, i diplomatske krugove u BiH. Naime, njihov boravak, naš izvor tvrdi, događa se u vrlo osjetljivom političkom momentu na evropskoj sceni, a posebno imajući u vidu i geostrateška dešavanja. Delegacija CIK-a prati izbore u Rusiji, državi koja je, podsjećamo, pod sankcijama Evropske unije, a zbog aneksije Krima.